Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije. Gledate Radost ljubavi u braku, emisiju Uživo s kojoj je s nama studiju velečasni pater Vatroslav Frkin, koji će i ovoga utorka odgovarati na sva vaša pitanje, nedoumice, dvojbe, ali isto tako i poslušati vaša svjedočanstva. Pater, hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Hvaljen Isus i Marija i uvijek je amen. Počinjemo sa molitvom, kao obično, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Majko dobroga savjeta, moli za nas. Isuse blaga i ponizna srca, učini srca naša po srcu svome. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Evo, Pater, od prošloga utorka nekako smo i što se tiče pitanja na našoj e-mail adresi i onih pitanja koje su stigle možda osobno, dobili ponajviše onih koje pitaju kako i gdje se snaći po pitanju onih knjižica o kojima smo pričali, pa nam se tako javila naša gledateljica Berta i kaže u emisiji Radost ljubavi u braku 9. travnja Pater Frkin je spomenuo knjižice Kako sam došao na svijet, autora Hartmana. Imate li možda informaciju gdje se iste mogu kupiti ili naručiti? Više puta smo na to odgovarali, ali mislila sam ipak je vrijedno ponoviti još. Jest. Dakle, te knjižice se može nabaviti u knjižari Svetoga Antuna na Kaptolu blizu katedrale u Zagrebu. Ja pretpostavljam da i Verbum ima u tim svojim knjižarama. Ako nema, to se može vrlo lako nabaviti u Varaždinskim Toplicama. Tamo se ta knjižica tiska i tiskar će sigurno rado poslati te knjižice. Ali mislim da je najbolje preko knjižare ove Svetog Antuna na Zagrebačkom Kaptolu. Na Zagrebačkom Kaptolu. Mnogi isto pitaju mogu li se knjižice kupiti zajedno. One su na istom mjestu oba dvije. Je, oba dvije su zajedno i oba dvije koštuje samo 10 kuna. Tako, ali su evo vrlo korisne i dobivam povratne opet informacije koliko je to lijepo i kako rado i mladi parovi te knjižice čitaju, dakle, korisno i same za nje. Zapravo, te knjižice su, rekao bi, koliko za djecu, toliko i za roditelje, pogotovo majke, do tim delikatnim pitanjima na jedan jednostavan, čist način, dakle, jasno, ali i delikatno. Djeci mogu prenijeti ono što njih već primjerano njihovoj dobi. Dakle, tu mama mora svakako pročitati da može djetetu kompetentno kad mu treba koji dio da mu i pročita ili sama da prenese. To je najbolje. Podsjetimo još one koji nisu bili s nama prošlog utorka. Knjižice su dvije i za koju dob su namijenjene? Dakle, prva knjižica od istog autora, dakle, Nikolaj Hartman, on je Njemac, a one su prevedene prvi puta 1940. Prva knjižica Kako sam došao na svijet, ona je za djecu od 6 do 10. Tu bi upozorio mame, jer sam imam informacije da su neke mame već djeci od 4 godine počele čitati. Onda je jedna mala rekla mami, mama to nas još ne zanima. Dakle, kad dijete počinje pitati o tome području kako sam došao na svijet, to je uglavnom 5., 6. godina da mama bude spremna da dijete to može ili samo pročitati ili mu ispričati. Da, mora osluškivati u svakom slučaju. Osluškivati, vidite, to je itekako važno da najljepše informacije o tome području dobiju od osobe koja je najpovjerljivija svakom djetetu, a to mu je mama.
a ona druga od 11 do 14, tu već bez ikakvog ustručavanja mogu roditelji dati, ali je dobro da oni prije pročitaju, jer ja se sjećam jedne druge knjižice o kome ćemo i danas govoriti, a to je za mlade, dakle mladiće i djevojke, ozbiljne 15 do 20 i više godina, kad sam jednu tu koju sam pripremao o hodanju dao, onda mi je otac poslije rekao, čuješ, udesio si me. Kaže, ja sam kćeri dao, a ona meni postavlja pitanja, sreća što sam hodao kako treba. Pa zna dakle, odgovor. Da. Dakle, on nije pročitao, dao je. Dakle, mislim da je tu važno da je ovo informacija ponajprije za roditelje, da oni na jedan lijepi način, pogotovo mame, da to prenesu. Konačno moram priznati i meni o ženama u braku, kakve bi trebale biti, mama rođena mi je najbolju informaciju dala i njezino svjedočanstvo meni vrijedi za sve sretne i nesretne obitelji. Do danas, a vjerujem da će i dalje biti tako. Sigurna sam u to. Podsjetit ću naše gledatelje i gledateljice da nam se mogu javiti e-mail adresom na radost.ljubavi@laudato.hr ili na broj telefona 788-8595. Uživo primamo pozive. Pozivni za Zagreb je 01. Tijekom ovih tjedan dana stiglo je nekoliko pitanja koje se tiču baš bračne problematike. Ali imamo prije toga jedno pitanje koje se nadovezuje na ono prethodno. Ako se sjećate, prošloga utorka javila nam se gledateljica koja je rekla da je živjela sa mužem koji je 10 godina živio dvostruki život, imao ljubavnicu, prije 3 godine s njom dobio dijete i onda napustio njihov dom. Ona je i tada i sada živi u čistoći i molila je, činila sve da spasi brak, a on je sa tom gospođom već 2 godine u javnoj vezi i pitala je ima li pravo na sakramente, ispovjedi i pričesti. Nismo znali jesu li crkveno vjenčani, to nije bilo tada navedeno u elektronskoj pošti, ali nadovezala se ovoga puta i rekla je hvala na odgovoru. Zaboravila sam navesti da smo crkveno vjenčali. Pater je rekao da bih trebala razgovarati sa njim, ali ne znam kako, gdje i kada ga mogu naći ili nazvati. Evo, ima moj mobitel, ima u redakciji moj mobitel. Navečer između 9 i 10 sam trajno dežuram na mobitelu, pa se možemo dogovoriti kada. Morat ćete malo čekati, jer evo sljedeća 2 mjeseca i prije i poslije podne gotovo mi je sve zauzeto za te razgovore. Napomenut ćemo našim gledateljima, svi koji trebaju i žele se čuti evo s vama, znači nazovu ovaj broj telefona, jave se u režiji i tamo dobiju broj od 21 do 22 sata. Molimo da zovete i ne šaljite SMS poruke. Nemojte SMS poruke, ja ne mogu to izdržati. Znači, isključivo poziv od 21 do 22 sata. Ovo što gledateljica pita za pitanja sakramenta, ispovjedi i pričasti za apsolutno supruga. Ima pravo, ona je tu osoba koja je nevina. Ona druga stranka, muž, on nema pravo na sakramente, jer ima zakoniti brak sa svojom ženom, pretpostavljam da su oni crkveno uvjenčani. Prema tome, tu nema. Nevina stranka ima pravo na sakramente. Tako je. Navela je gospođa još da živi u čistoći, pa vjerujem da je. Jasna stvar, sigurno da. Itekako je potrebna Božja pomoć, dakle, ispovjed, pričest, molitva. Evo. Pogotovo ja bih preporučio nek moli zajedno s djecom, Gospi nek preporuči i njega i svoju situaciju da se on vrati tamo gdje mu je mjesto. Jer on može 100 žena promijeniti, kao i žena može 100 muževa, ali neće biti mirna. Jer mir donosi samo sakramenat ženitbe i jednom i drugom. Da, to je ipak blagoslov za da, to je neopisivo koliko prekrasnih svjedočanstava imam. Ako su prije brljali kao mladić i djevojka, kad su se dobro ispovjedili, nakon sakramenta ženitbe, oboje svjedoče, to je drugo.
Mm-hmm. Da. To donosi jedan duševni i tjelesni mir i zadovoljstvo donosi. Mm-hmm. Ovo sve drugo duševno opterećenje. Tu je. Jedan gledatelj ili gledateljica pitaju smiju li se protestanti i ortodoksni ženiti s katolicima? Smiju, samo tu ima sad uvjete koje crkva postavlja da će potomstvo, dakle djeca biti kršteni, dakle, u katoličkoj crkvi i odgajati da će se po katoličkoj vjeri. Uh-huh. Ali je najbolje, nema uzima do drugog, uzmi svoga, svome stadu idi, nemoj tuđega uzimati. Jer i za samo hodanje mladića i djevojke uvjet jednog sretnog hodanja da su iste vjere. Uh-huh. Usto i suprotne naravi. Dakle, to su ta dva elementa koja vidim na tolikim primjerima i tolike godine. Ipak je to rad sa kritičnim slučajevima tu negdje skoro 50 uh-huh. godina. Ne. Ipak postoji li tu neka gradacija između ortodoksnih i odnosno pravoslavnih i protestanata, budući da je tu sakramentalnost? Pa, sakramenat je s pravoslavnima, a uh-huh. sa protestantima to uh-huh. je upitno. Uh-huh. E sad, ako oni protestant pristaje na... Ali to će sa župnikom riješiti, to ja ne bih se u te stvari upuštao. Dakle, to sa svojim župnikom riješe. Župnici svi znaju kako se u takvim slučajevima treba postupiti. Dakle, to je neposredno za samu ženitbu. Još jedno pitanje. U braku sam 10 godina, imamo 3 djece. Osjećam zahladnjenje odnosa i to s moje strane. Muž je prema meni divan, ali ni sama ne mogu objasniti što mi se događa, kao da ga više ne volim i da nema više onog starog žara. Očito neke stvari tu nisu u redu. Da li nije u redu, da li zajedno mole, ne znam. Dakle, svakako zajednička molitva će pripomoći da se vrate natrag stari osjećaj. Sjećam se jednog takvog slučaja kad je muž, dakle, tu je bila nevjera, dogodila se i jednom i drugom. I onda su se ipak došli, krenuli. Onda joj je rekao, kaže, ak se ne vrate stari osjećaj, ja ću Vatroslava zdroviti. Ali mislim da su se vratili, dakle... Nisu vam se više javili. Od vremena do vremena ja s njima kontaktiram. To je bilo možda prije 5 ili 10 godina. I sigurno Bog je onaj koji ljubav budi u jednom i drugom. S druge strane, da nježno razgovara s njim. Uh-huh. I da nađe vremena za razgovor s njim. Možda tu već u startu nije bilo te stvari, dakle, dugi i nježni razgovori. A isto tako i kako je funkcionira sada treća točka, brašno darivanje. Dakle, to su tri stvari koje su itekako važne da sklad bude, ali zaista ne lažni, nego stvarni i istiniti. Dakle, pitanje je sve tri točke. Ako jedna nije u redu, ni ove druge dvije nisu u redu. Dakle, to treba uskladiti i mislim da se onda to vraća. Ne. U redu. E sad imamo pitanje koje zapravo sam htjela pročitati javno jer ste vi više puta govorili o ovoj svojoj eliti pa sam htjela njih se pozvati. Gospodin Mario iz Švedske koji nam se javio i prošloga utorka rekao je ja sam Mario, živim u Švedskoj. Čuo sam na vašoj televiziji u emisiji Radost ljubavi u braku da kako sam razumio, navodno vama, vašoj televiziji, se javljaju slobodne katolkinje koje žele brak i obitelj. Ako je tako, bih volio, ako ste u mogućnosti, poslati na moj mail susret gdje se sastaju te djevojke katolkinje ili neki email. Ako ste u mogućnosti da mi pošaljete odgovor, naravno i osobno ću vam odgovoriti ako će trebati. Sretan i blagoslovljen Uskrs. Evo, u ovo vrijeme Uskrsno obično se svi nekako vraćaju u domovinu. Gdje su ti susreti u kojima se mogu sastati? Pazite, ima na više mjesta u Zagrebu da se susreću ti mladići i djevojke. Kod nas na Kaptolu mi se susrećemo svake subote. Dakle,
mladići i djevojke od dobi od 25 do 50, čak i 60 godina. Svake subote na večer iza večernje mise imamo te susrete. Večernja misa je u 6:30 iza te mise, dakle 7:15. Ali ove subote nećemo jer je velika subota imati. Tek ćemo imati onu drugu subotu. Dakle, drugu subotu, ako možeš, neka dođe. Ne znam kako je, u Sigetu isto imaju stariji mladići i djevojke, dakle, u crkvi Svetoga Križa našoj Franjevačkoj. Mislim da i braća Isusovci isto imaju za te ozbiljne mladiće i djevojke, pa bi se i kod njih mogli tražiti. Molim. Treba samo tražiti. Ja, sigurno, da. Da, ima susreta. Mi ćemo sada, što se tiče ovih pitanja, zatvoriti ovaj elektronski dio. Naravno, linije telefonske su još uvijek otvorene za vaše pozive, iskustva, svjedočanstva, pitanja, što god, 017888595. A mi ćemo, Pater, onako polako, ali sigurno krenuti na ono što ste više puta rekli, temelj svega, a to je ovo predbračni dio, to je hodanje, o kojemu ste htjeli nešto više reći danas. Da. Dakle, o toj tematici imamo već prije Drugog svjetskog rata knjige koje govore o ljubavi mladića i djevojke. Šilgen je napisao knjigu i ona je prevedena na hrvatski. Ti i on, ti i ona. Dakle, nakon Drugog svjetskog rata dobili smo od patra Isusovca, patra Juraja Gusića, knjigu Djevojko, znaš li ljubiti i mladiću, znaš li ljubiti. Dakle, tu je o hodanju. A pogotovo je iscrpno o toj problematici pater Ivan Fuček, još sada živući jer pater Juraj Gusić je već pokojni, on je napisao i sad je već izašlo drugo izdanje u ediciji Verbuma o predbračnoj i bračnoj ljubavi. Dakle, tu je opširno o tome govorio. Ja bi se sad nadovezao, naime, promatrajući gotovo dnevno parove što dolaze radi svojih briga i problema, gotovo svi ili preko 90% nevolja u braku svoj korijen vuku iz vremena hodanja ili predbračne ljubavi. Zato mislim da je o ovoj predbračnoj ljubavi potrebno govoriti. Dakle, o toj tematici već 1981. Papa Sveti, već sada Ivan Pavao II. U 66. točki o obiteljske zajednice kaže ovo doslovno. U naše je dane priprava mladi za brak i obiteljski život nužnija nego ikada prije. I malo dalje kaže, mladi koji su dobro pripravljeni za obiteljski život, općenito bolje uspijevaju od ostalih. On smatra da je potrebno, a kasnije će se na to nadovezati ova sinoda koja je bila sada nedavno, Relatio Finalis 2015. 24. listopada je izašao taj dokumenat. To je Sinoda i Amoris Laetitia 2016. To je, dakle, radost ljubavi, kao što smo uzeli ovu emisiju, radost ljubavi u braku od pape Franje. Dakle, on i ova relacija također govore o pripravi kako je silno potrebna priprava za brak. Papa Sveti Ivan Pavao II. Govori o daljnoj pripravi, o bližoj pripravi i o neposrednoj pripravi.
ja se ne bi zadržao na ovoj prvoj i drugoj, nego bi prešao na treću. Zašto? Neposredna priprava. Jer kod mene dolaze sve više mladići i djevojke, dakle, koji su zreli, koji su krenuli ozbiljno, koji se ozbiljno pripremaju, a svi žele sretan brak. Mm-hmm. Vidite, dakle, oni saznaju jedni od drugih, pojedinci, imam lijepih primjera, koji su, rekao bi, skupe recepte prihvatili i sad imaju sretne obitelji. I onda oni jedni drugima svjedoče tako da imamo veliki dolazak, rekao bi, navalu mladih parova koji ili su tek hodaju, ili par mjeseci hodaju, ili možda godinu ili dvije hodaju, a žele sretan brak, saznaju i dolaze. Dakle, za te bi se ja zadržao sada kod onoga kojega smatram da je možda najbolje u ovome momentu što imamo nama pred oči, a to je još sada živući Papa Benedikt XVI. Njegova knjižica Misli o obiteljima izašla je 2011. uoči njegovog dolaska u Hrvatsku i on je u toj knjižici Misli o obitelji koju je priredio Lucio Coco, on u 18. točki govori vrijeme zaruka. Dakle, doslovno kaže ovo. Ljubav muškarca i žene na početku je ljudske obitelji i par koji čine muškarac i žena svoj temelj ima u iskonskome Božjem nacrtu. I sad on tu citira drugu glavu knjige Postanka, dakle Sveto pismo, stvaranje Eve od Adamovog rebra. I čim ju je, dakle, nije se našla osoba koja bi mu bila slična, zato Bog od njega rebra njegovog stvara ženu i čim ju je zagledaju, zavolio i ona njega. Dakle, tu je stvar ove duhovne i duševne ljubavi, bi rekao, da koja je već tu u temeljima stavljena u drugoj knjigi glave Postanka. I sad Papa nastavlja. Naučiti ljubiti se kao par divno je putovanje. Dakle, crkva, službeno, Papa, najviši autoritet u crkvi, to hodanje, to ta ljubav para smatra divnim putovanjem, koje ipak traži zahtjevno vježbanje. Dakle, svi bi divno putovanje bez zahtjevnog vježbanja. I sad nastavlja Papa, vrijeme zaruka. Temeljno za izgradnju para, vrijeme je iščekivanja i priprave koje valja živjeti u čistoći riječi i gesta. Kad se spomene, ja i u zadnje vrijeme sam imao, kad su mi došli prvi put mladić i djevojka, kad sam spomenuo hodanje ni za ruku i bez poljupca, dakle, bez zagrljaja, odmah se ona namrštila. Mladić je šutio. Ona se odmah ne može si zamisliti. Ali nema drugoga u čistoći riječi i gesta. Tu je sadržene dvije stvari. U čistoći riječi, dakle, o bračnoj ljubavi treba govoriti kulturno, pristojno. Ono što nam je Vatikanski koncil ostavio u enciklici, u stvari u dokumentu sabora Gaudium et Spes, radost i nada, o uzajamnom darivanju. Dakle, to je izraz koji itekako je lijep, kulturan i pristojan. Dakle, i mladić i djevojka i o tome području koje i sutra čeka u braku trebaju da nauče lijepo razgovarati, pristojno, kulturno. Ono što Papa Ivan Pavao II. Govori roditeljima,
da za bračni život djecu pripreme jasno i delikatno, dakle da i jasno se o tome razgovara, ali i delikatno, pristojno i kulturno, ne prostačenje. Druga, u gestama. Ja ne znam kako prevesti to. To znači u čistoći gesta. Dakle, taj dio koji spada na bračnu ljubav, tjelesnost i poljupci i sve ostalo, to treba ostaviti kad se dobije blagoslov, onda to spada, jer konačno ta ljubav duševna i tjelesna budi i nove živote. Do tada, pogotovo ovo svjedočanstvo, koliko im je muka kad djevojka zahtjeva poljubac i zagrlja, koliko je to muškarcu muka i teškoća, to mi je svjedočanstvo prije 20 godina nekoliko mladih muževa koji su u braku, to su mi posvjedočili. A s druge strane, i kad gledam one medicinske, fiziološke reakcije, to sam isto pročitao u medicinskim tim priručnicima. Prema tome, nemam boljega recepta da mladima to savjetujem. Bez obzira kako će jedno ili drugo primiti. Ali ako hoće, a žele sretan brak, tu moraju, to je to zahtjevno vježbanje o kojemu kaže, traži zahtjevno vježbanje o kome kaže papa. I sad nastavlja. Što čini to zahtjevno vježbanje? To omogućuje dozrevanje u ljubavi. Dakle, čisto hodanje omogućuje dozrevanje u ljubavi. U brizi i pažnji prema drugome. Čim se isključi ti tjelesne nježnosti, sad tek nastupa ono što bi trebalo biti odmah od prvoga dana. Dakle, pažnja i briga o drugome. Dakle, on brigu vodi o njoj, ona u njemu. Pomaže vježbanju gospodarenja nad sobom. Čovjek nije samo tijelo, on ima i dušu i srce. Dakle, razvija se poštovanje prema drugome, što sve obilježava pravu ljubav, koja ne traži prvenstveno vlastito zadovoljstvo, niti vlastiti probitak. I sad papa daje predzadnju rečenicu. Ovo je 6 rečenica sržnih. Predzadnja rečenica je: u zajedničkoj molitvi ištite od gospodina da čuva i poveća vašu ljubav te je očisti od sebičnosti. Sve izrazi tjelesnosti prije nego dobijete blagoslov je izraz sebičnosti. Dakle, tu papa daje koji lijek? Zajedničkoj molitvi. Kako je divno što su mladi evo pronašli da ako nisu u istom mjestu, a zaljubili su se, da navečer zajedno mole barem deseticu, neki i čitavu krunicu telefonski ili preko mobitela, pa bolje je da svašta govore i svašta pričaju, pa neka im i molitva bude ta pomoć da njihova ljubav raste, da bude čista od sebičnosti. I kroz molitvu i kroz nježne razgovore, to su zdravi temelji sutra za jedan sretan brak i za sretnu bračnu ljubav. I na kraju kaže papa: ne oklijevajte velikodušno odgovoriti na gospodinov poziv, jer je kršćanski brak istinski poziv u crkvi. Dakle, i zaljubljenost i vođenje zdrave ljubavi, duhovne, po molitvi, nedeljnoj misiji, ispovjedi, pričest, i duševne, kroz duge i nježne razgovore, to omogućuje dozrijevanje u ljubavi. Evo, pročitali ste jedan kratak dio zapravo iz ove knjižice Misli o obitelji. Danas, budući da je rođendan papi emeritusu Benediktu XVI, evo, u ime cijele Laudato televizije i vas priključimo kao gosta suradnika. Evo, želimo blagoslovljen rođendan i naravno neka ga Bog poživi. Puno nam znači ove njegove... Ovo je sržno u 6 rečenica. Ja sam se mučio u knjižici koju sam za bračne parove napisao, a to je knjižica Hodanje i brak,
Ja on papa 6 rečenica, a ja 62 stranice. Ovi 6 rečenica, sve rečeno, sržno, to samo može genijalac. Ja nisam taj. Dobro, vi imate iskustvo. Zato je to, ovo je pomoć velika. Dakle, hodanje 2 točke koje sam spomenuo, da bi se onda i pripremili za jedan sretan brak, 3. točka. Budući da ovako dok sam vas slušala da se tu odnosi, znači i čistoća da ne počinje samo kada pronađemo neku osobu s kojom želimo provesti život, nego je to i čistoća i misli i riječi i gesta i djela. Nekako slušam i sve više spoznajem da su upravo napadi u današnje vrijeme okrenuti na upravo to. Danas se ne možemo okrenuti da negdje nemamo i geste i riječnik koji nije primjeren. Jest. Zato treba izbjegavati televiziju, gotovo sve filmove. Molim vas, Papa Franjo u Sarajevu kad je bio, pa su ga mladi pitali, mladi su saznali da on ne gleda televiziju. A onda je on na jedan mudar, rekao bi, istančan način izgleda da je on doživio tamo negdje 94. Dakle, prije 20 godina na televiziju takve svinjarije da je odlučio više ne gledati uopće televiziju. Dakle, sigurno da tu nema jakih. Dakle, da možemo čistoću čuvati, prvo je najteži problem sa maštom. A mašta ne može ostati prazna i zato ti filmovi svakakvi sigurno da nisu Čistoću možemo čuvati da izbjegavamo takve prigode. Dok sve druge kreposti, a to je nauka sigurna stoljećima u crkvi, se postižu da se izlažimo prigodama. Ako ćeš poniznost postići, moraš biti spreman da te se i ponizi i popljuje. Ili i druge isto kreposti da postigneš, moraš se u njima vježbati. A ovu postižeš da izbjegavaš te prigode. Dakle, to je jedina krepost koju se postiže. Tu je s maštom problem. Kod dečki obično njima preporučam te slike koje su nepristojne izbaciti iz mašte i ispuniti maštu s onim slikama iz muke Isusove. Evo, sad smo u velikom tjednu, pa to je itekakav poticaj razmišljanja i ono iz križnog puta, a isto tako iz muke koja se čita ovih dana, bilo Ivanova sada u petak, bilo po Svetom Luki koja je bila prošle nedelje. Dakle, te slike Isusa izranjenog, njegovog lica, koje je, a Isus je bio, ne zaboravimo, najljepše dijete na svijetu koje je postojalo. Dakle, a on je nagrđen, a vidite upravo te slike iz križnog puta i iz evanđelja mogu nam pomoći da možemo lakše biti čisti i da možemo ljudi i na to području. To je ono vježbanje, svladavanje sebe. Ovo što je u jednoj rečenici Papa Benedikt XVI i rekao. Imamo poziv prvi danas. Hvaljen Isus i Marija, slušamo vas. Na sve vijeke. Slušamo vas, izvolite. Htio bi postaviti pitanje patru. Rećemo, ja sam nekršćanin, ali živim sa kršćankom 47-8 godina već. I ja molim, puno znam i puno molim na katolički način. I sada pitam patra, da li se to meni kod Boga uvažava ili mi se ne uvažava? Uvažavati se sigurno. Uvažava, ja. Uvažavati se sigurno. I ono što si dobro primio, nastoj dalje razvit. A tu ti je pomoć tvoja žena koju voliš i koja tebe valjda voli. Voli, voli. E, pa to mi je drago. Voli me, žena moja. Imamo joj 2 djece, 4 unučadi. Da. Nastavite dalje u zajedničku. Evo, ako ona moli zajedno, molite jer Bog je onda s vama. Evo ga. A i ostalo, ono što vidite da je
Da e ona... to sam vas htio samo pitati. Samo vi nas slušajte preko slušalice. Je, ali hoće moja žena da čuje. Slušajte ga u slušalicu, jer vam ide malo sa zakašnjenjem zvuk, odnosno ne, to. Spala, čujemo se i voditeljica, čujemo se mi dobro. Izvrsno. Jer ja sam stvarno otišao, ja sam rođen u Bosni, otišao sam mlad iz Bosne, otišao sam sa 14 godina, ja sam došao u Hrvatsku. Došao sam u jednu fenomenalnu katoličku kuću, to vam bilo kod Splita. I ja sam se onda poslije normalno počeo sam sa njihovom djecom hodati u crkvu i tako sam ja molio, a nisam se krstio jer me velečasni u tome mjestu gdje sam ja bio uopće nije htio prekrstiti. Jer je rekao, ako se ti krstiš, kao ja znam, da tebe neko sili. Ne, ako se ti krstiš od ljubavi, ako ti baš hoćeš, ja te budem. A ja nisam, sam hodao u crkvu svakodnevno, mislim ono i na vjerodavu. Nije ti daleko da i to napraviš i sada. To bi ostalo. Evo, tako. Bit će ti i radosna žena i djeca. Hvala vam lijepo i lijepo vas pozdravljam. I sretan Uskrs vama svima. Hvala također i mi vama želimo, cijela moja obitelj. Evo ga. Evo, gledatelj je načeo jednu temu, to je možda posebna tema, a to je jedan supružnik toliko vjerom utječe na drugoga da ovaj polako poprima. Jer Bog je jedan. A Bog je ljubav. I to je najljepša. Evo, Papa Benedikt, koga sam spomenuo i čiji tekst čitamo o hodanju, dakle, on je prvu svoju poslanicu koju je, kad je postao papa, nazvao ju je Deus Caritas Est, Bog je ljubav. I to je ono prekrasno što u uvodu te poslanice kaže, Bog je ljubav i tko ostaje ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. Ove riječi iz prve Ivanove poslanice izražavaju na vrlo jasan način središte kršćanske vjere. Kršćansku sliku o Bogu i sliku čovjeka i njegova puta koji iz toga proizlazi. Osim toga, u tom istome retku Ivan nam nudi, da tako kažemo, sažeti obrazac kršćanskog života koji i mi smo upoznali ljubav koju Bog ima prema nama i povjerovali u joj. Povjerovali smo Božjoj ljubavi. Tako kršćanin može izraziti svoje temeljno životno opredjeljenje. Dakle, Božja ljubav se izlijeva u naša srca. Muža i ženu Bog veže da ta ljubav se u jedno i u drugo. I zato je silno važno da već mladić i djevojka budu povezani ne na silu, nego dragovoljno s Bogom po Isusu, a to je po zajedničkoj molitvi, nedeljnoj misi, ispovjedi i pričesti. Ako te temelje stave i duge i nježne razgovore bez tjelesne nježnosti, to je najbolji temelj da imaju sutra sretnu obitelj. I takve obitelji promatram koji su ovaj skupi recept prihvatili. Aha. Sretni su, djeca su im sretna, a šta hoćemo ljepše? To je dio neba na zemlji kad muž i žena imaju zdravu ljubav koja iz dana u dan raste, pažnja, zauzetost, brižnost jedno za drugo, a onda se to preljeva i na djecu. U takvoj atmosferi kad djeca dolazi, onda je to dio raja i za roditelje, a i za tu djecu. Evo, u ovom slučaju sigurna sam da onda gledatelj neće poželiti ako se i odluči na korak dalje. Ovaj sakrament može biti samo blagoslov, ne samo krštenje, nego i sve te ispovjedi i pričesti. Sve skupa. Mm-hmm. Sve povezano. I za njihov brak može biti veliki blagoslov. Pa ako zajedno već mole, to je već jedan lijepi korak. Pa to je i Bog prema veđe. Prema sakramentima. Samo može biti veća radost. Samo veća od sakramentalnog života i pomoć u braku. A vidim da je sretan, znači da je
ženom kako treba. Da, znači da žena živi kako treba, svojim primjerom, dakle, oduševljava supruga. Da. I kako bi to zajedništvo bilo vjerojatno i nekako potpunije. U Bogu. Da, u Bogu. Zajedno u Bogu. Sigurna sam da sakrament ne može biti loš, pogotovo krštenja kao početni. I evo, ako se gospodin na to odluči, dobrodošao u Katoličku crkvu. Evo, raširenih ruku vas očekujemo kao novog člana zajednice. Bili ste spominjali, odnosno razgovarali smo o ovoj čistoći gesta i riječi. Mnogi se možda odluče živjeti tu parcijalnu čistoću, ako to opće možemo tako nazvati, odvodeći svoje granice ili pak recimo jezikom govoreći jedno, imati ružni vokabular, a živjeti, ne znam, čistoću emocionalnu ili tako. Je li čistoća nešto što obuhvaća cijelo biće? Kao krepost. Zato treba hodati niza ruku i bez poljupca. Zbog toga što je na području tjelesnosti, čim počinje držanje za ruku i poljupci, sve ostalo dolazi što spada na bračnu ljubav. Mm-hmm. To ne spada na... I zato je mladiću, kad mu se rastumači, evo imamo prekrasan film, ja sam ga već jednom spomenuo, Svaki dan dobar dan i stavi se moje prezime i dobiva ga se na internetu. Tu su svjedočanstva četiri obitelji kako prvi par posebno o tom čistom hodanju svjedoči i mladić i djevojka, a to su sad roditelji koji već nekoliko djece imaju i sretan su par. Oni su se tek poljubili prvi puta nakon vjenčanja, ne u crkvi, kao što je ona rekla, nek u autu. Uh-huh. Sačuvali su to dio primjerenije. I kaže ona, ja bi uvijek tako krenula, uh-huh, ovako lijepo. To je teško i ona to priznaje, nije to lagano. Uh-huh. Sjećam se kad sam jedan par mi je došao, pa prije 25 godina, pa mi je, sam im rekao da sada u buduće ni za ruku bez poljupca, ali onda mi je ona obećala pred njim kad mu bude žena da darivanje mu neće uskraćivati i on je to na moment zaboravio. I sad mene htio obraditi i kaže mi ovako je teško hodat. Rekao sam ne teško nego preteško, ne dajem jeftine recepte. I sad je vidio da ne može mene dalje obrađivati i okrene se njoj, a ona mu je jasno obećala kakva će mu biti. Kaže, pazi, ako mi ne budeš kak treba žena, ja ću se pozivati šta si sad obećala. Obećala se pred svećenikom. Pazite, prije 25 godina nikad mi se nije potuđio, znači da je održala riječ i mislim da je i on s njom zadovoljen, a i ona s njim. Još su uvijek, mislim, u skladnome braku. Budući da vi niste to proučavali samo iz ove iskustvene i duhovne strane, nego imate i potporu fiziologije i psihologije čak sa svoje strane, što znači muškarcu kada mu se možda ponudi recimo parcijalna nekakva tjelesnost, što to u njemu budi, a što je sa ženom? Gledajte, djevojka tako ne osjeća tjelesno, fiziološki, kao što muškarac. Kod muškarca su veće muke i problemi. I upravo ovaj film kojega sam spomenuo ima zgodan četvrti par. I taj je jako poučan. Taj četvrti par, neka si svi pogledaju, ne samo prvi par, dakle svaki dan dobar dan, moje prezime, pa ćete dobiti jer ja sam nekoliko rečenica imao u tom filmu, pa zato se na moje prezime može dobiti. Kod četvrtog para je bilo interesantno. On je borbu s njom vodio. I on nju moli, daj da krenemo ništa. Dakle, ni za ruku i bez poljupca. Kaže, već mi je muka čim ju drži za ruku. Ali to sam već 73. čuo od jednog drugog mladića. Dakle, i konačno je ona pristala. I sad ona primjećuje silne promjene kod njega. Sad on mirno s njom razgovor, mu je muka bilo. Iskreno je bio. Ipak ga je konačno poslušala. I sad se oni pripremaju. Pa on sad
ozbiljno razmišlja o budućnosti zajedničkoj. Dakle, do sad je muke imao sa sobom. Sad možeš njom mirno razgovarati i za par mjeseci su se vjenčali, sretan su par, više djece imaju. Dakle, to je tako lijepo on iznio. Kad bi nju tako muka bila, onda bi i ona bježala od toga. Ali fiziologija je žene, djevojke, sasvim drukčija nego muškarca. I zbog tog neznanja mnogi stradaju. Zbog tog neznanja, ne jer su pokvareni, ne znaju. I zato je važna stvar da o tome imaju i svjedočanstvo. Kažem, meni je nekoliko muževa, kad sam stao iza toga da ni za ruku i bez poljupca, nekoliko mladih muževa koji su te muke prošli prije, za vrijeme hodanja, su mi posvjedočili, pater, to je muka užasna. Ne? Zato nemam dileme, a i fiziologiju znam od liječnika iz medicine da je drukčije kod muškarca, drukčije kod žene. Je li upravo zato kod žena možda otpor tako velik? Je, kada ste pričali sigurno, da se žene mršte. Sigurno ne, jer su pokvarene, nego one to ne mogu smisliti. A to je u ovom filmu drugi par, vrlo lijepo mlada žena, Bruna rastumačila, nek si to pogledaju. Dakle, to je tako poučan film da je, evo, on je preko 7000 puta već davan, dakle, mogu ga ljudi na internet dobiti, dakle, svaki dan dobar dan. 2013. smo tu emisiju, dakle, 4 para i meni su dali par riječi. Ja sam kratko govorio jer sam bio upozoren da ti ne boju rezali, govori sažeto, tako da sam ja sažeto ko Papa Benedikt ovo što je tu. Tako da meni nisu ništa rezali. Drugi su mi rekli da je... A čujte, to je uvijek u tim televizijskim snimanjima takozvana sirovina, tu je sve. E onda oni odabiru, ne? Meni nisu rezali jer je moje kratko bilo. Ne, a mi imamo povjerenje o vas, evo Laudato, da je sat vremena tjedno i nema nikakvog rezanja, uživo je. Tako da, ovo ide. Tu imate potpunu slobodu. 017-888-595, naše broj telefona. Možete nam se još uvijek javljati sa svojim pitanjima ili svjedočanstvima. Pater Vatroslav je na raspolaganju i možete ga pitati evo što vam je nekako najviše na srcu. Sada kad ste spomenuli ove svoje knjige, imam neki osjećaj, budući da nekako osjetim već je bilo naših gledatelja, da traže ovoga gdje se neke knjige mogu kupiti i koje su to knjige. Možete li spomenuti koje su to knjige o hodanju i predbračnom životu, odnosno predbračnoj čistoći? Ovako je, ja sam već neke spomenuo, koje je i predbračna ljubav od patra Ivana Fučeka, djevojko znaš li ljubiti, mladiću znaš li ljubiti, a ja sam nakon toga sa još jednim parom, osim ove knjige koju sam već spomenuo, Hodanje i brak, za hodanje imam knjižicu Hodanje mladića i djevojke. Tu ne mogu djevojke smisliti. To ću nastojati. Reakcije na tu... novu knjigu samo s reakcijama na knjigu. Da. Već knjigu bi mogu napisati reakcija. Dakle, Hodanje mladića i djevojke i ova druga, Muš i žena o čistom hodanju. Ova je sada Hodanje mladića za mladiće. Oni ju prihvaćaju lakše. A ova što je napisao Muš i žena, Josipa i Domagoj Đojić, je za djevojke. Mm-hmm. I to je, iza te knjižice je Papa Benedikt XVI stao iste godine kad je on ovaj tekst napisao. Mislim. A to je 2007. 27. siječnja. A tekst od Josipe i Domagoja je dobio u travnju, a on je odgovorio preko svog tajnika 13. srpnja 2007. Mm-hmm. Dakle, ako Papa iza jednog teksta staje, onda ja nemam tu šta komentirati. Mm-hmm. A i pater Ivan Fuček je dao svoj komentar vrlo lijep o ovom tekstu za djevojke. Mm-hmm. Dakle, ova je za mladiće, ova je za djevojke. I treća je ova sada Hodanje i brak. Tu je, mnogi su mi sudjelovali i liječnici i bračni parovi, da je tekst
i autentičan da nema, barem evo, naskoro je prije mjesec dana je i treće izdanje izašlo, ove Hodanje i brak. Tu imamo i za mladiće, i muževe i žene, i pomoć svećenicima da vide koje točke bi trebalo pripremati mlade da imaju sutra sretne obitelje, da nam raspad sistema obitelji vidimo, svaka treća nam se razbija. Vidimo da im svećenici, možda više ovi koji su naklonjeni mladima, sve više govore o predbračnoj čistoći i sve otvorenije zapravo, jer trebalo je neko vrijeme u kojem smo zapravo bili u nekoj suši i nismo imali baš puno informacija, niti smo imali knjige, niti je netko govorio, nije bilo ni na televiziji ovakvog sadržaja. Pa imamo možda jednu generaciju koja se nalazi u vakumu, koja je bila vrlo oštro napadnuta sa strane svjetovnih medija po pitanju spolnosti i sada tek spoznaje neke nove stvari. Pa Damir Stojić je tu veliku ulogu odigrao. Mnogi mladi su upravo na njegov poticaj prihvatili da se hoda kako treba. I kakav bi bio vaš poziv onda za mlade svećenike, za one koji možda osjećaju poziv da bi se bavili ovakvom tematikom? Što je potrebno i kako se tome okrenuti? Jer vidimo da je potreba zaista velika. Potreba je silno velika. Ja ono što mogu radim, evo imam i nekoliko mladih svećenika, trojicu koji su već krenuli ovim putem, dolaze na te razgovore kod mene da vide kako se ti razgovori sa bračnim parovima obavljaju i sa mladićima i djevojkama. Dakle, onima koji su parovi, koji su se izabrali i koji hodaju prema sakramentu ženitbe, dakle prema braku. I važno je reći da priprema za brak ne uključuje samo onaj dio u kojemu smo našli osobu s kojom želimo provesti život, nego možemo krenuti sa pripremom i puno ranije. U obitelji bi trebalo, dakle, to pape, nisam mogao sve, ja sam se ovdje samo zadržao na onome što je papa Benedikt rekao. To je meni orijentir kad mi dolaze već oni koji su već se odlučili za sutra za obitelji brak, koji su zreli, ne? Punoljetni, znači 18 godina jedno i drugo, ali dolaze uglavnom većinom preko 20-25 godina, dakle starosti, između 20 i 30 timi najviše parova. Sada dolaze mladići i djevojke koji još nisu u braku, krenuli su, a žele sretan brak, čuli su. Ja dajem skupe, ne dajem jeftine recepte, ali su mi onda sutra sretni. I začudo, mladi prihvaćaju. To se možda mnogi svećenici boje kako će reagirati na to. Ne, prihvaćaju, žele sretan brak. A za sretan brak dobre temelje treba staviti. A u temelje ne ide perje, nego ide beton, željezo i grubo kamenje. Ja bih rekao duhovna i duševna ljubav. Te su pravi temelj, čvrsti sutra za sretnu obitelj. Znači onda je recimo na nama majkama da od najmlađe dobi dajemo ove knjižice Kako sam došao na svijet i čim završimo s njima, onda da odmah počnemo sa pripremom dječaka i djevojčica. Apsolutno, to je itekako potrebno da se djeca pripreme. Da nemamo ovu strašnu epidemiju koju Hrvatska ima, da je oko 300.000 starih mladića i djevojaka koji nisu sklopili brak, a vrijeme im je da već sklope brak. Evo, ja upravo s tima imam svaki tjedan na Kaptolu u subotu na večer, imam sastanke, oni se, ja govorim, a oni se zagledavaju. Biraju i odabiru. Izabiru i odabiru. Dečki izabiru, a djevojka odabiru. Imali plodova? Pa evo, hvala Bogu, kroz ovi od 2002. kako sam počeo. Inače, naš kardinal je bio oduševljen kad je čuo da sam se ja tim počeo baviti. Pa mislim, preko 50 pari, između 50 i 100 pari se već oženilo. To je impresivno. Sad imam upravo dva para koja se pripremaju. Jedne ćemo naskoro će se ženiti, a ovi drugi su krenuli. Znači, vi onda sigurno imate velike sezone vjenčanja i krštenja u ovo vrijeme. Ovako je, ja nastojim što manje
to župnici vole i krstiti i vjenčati neka, ali ja ih pripremim, onda mi je radost. Ali onda će one poslije doći i otiđem ja k njima i oni dođu k meni, tako da... Nastave se ti komunikacijski posjet. Ma da. Ali kad je sve u redu, bolje da ni ne dolaze, jer da ostave mjesta onima kojima je muka. koji se nalaze u nevolji. Recite nam, pater, gdje možemo nabaviti ove knjižice koje ste sada... Ove knjižice nabaviti? Isto kod Svetog Antuna, a isto tako i u Verbumu. Sve tri se mogu nabaviti. Ja sam s njima i porazgovorio i te knjižice imaju, mogu se nabaviti kod katedrale. S druge strane katedrale je knjižara Svetog Antuna, nutra prodaju. A i Verbum ima neke od ovih knjižica, isto na Kaptolu, tako da se može nabaviti. A vjerujem da će i Verbum u drugim svojim knjižarama, jer to su knjižice koje itekako mladima treba, a nisu skupe, tako da, da mogu... Da se izdvojiti bogatstvo u tom da. Smislu. Pater, htjela sam vas pitati još nešto. Zanimljiv je podatak zapravo da vrijeme hodanja u ovakvom načinu čistoće, odnosno ovakvoj čistoći, nije toliko vremenski dugo, jer se nekako mladi znaju fokusirati na ono što žele. Nekako im se vjerojatno rasvijeti slika. Dakle, ovakvo hodanje, 6-8-10 mjeseci gornja granica i žene se. A to i je svrha hodanja. Djevojka prije sazrije, a onda dečko kad sazrije će reći dosta je, ženimo se i idu pred oltar. I to je onda itekako dobro, jer su duševno su sazreli. Da. Malo ću vas na trenutak samo ovoga prekinuti. Imamo poziv. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus. Htjela sam vam nešto reći u vezi braka. Samo smanjite, molimo, vaš TV prijemnik da vas bolje čujemo. A i nas. I slušajte nas u slušalicu. Mi smo, velim da ja i moj muž, mi smo se ni poznali. I 5-6 puta smo se vidjeli i oženili se i vjenčali se kako treba. I u braku smo 50 godina bili. I nismo se ni poznavali ništa. Sad treba im poznavanja i svašta. I razgovore. 50 godina smo bili u braku. I da on umro je pred 11 godina muž. Imali ste očito puno poštovanja. Jeste li molili zajedno? Evo, pater, ne, neko sam htjela reći kad veli svećenik da treba dogovarati se, razgovarati ovo ono. Mi se nismo razgovarali, dogovarali smo se poznali, nego kad smo se upoznali, 5-6 puta smo se vidjeli i vjenčali. To ne može biti uzor, ali to je lijepo da je uspjelo. To se veselim da ste imali sretan brak, vjerojatno. Da. E pa to je. Da, da. A smo, velim, žena mora uvijek biti poslušna mužu i slušat ga. I on nju i ona njega. To da, je više, ideal. Više žena. Mi se možda s tim više borimo, zato izgleda više žene treba, ali dobro. Hvala vam na pozivu i ovom svjedočanstvu. Nema moja zadnja, njegova zadnja, hvala. Nego tražite zajedno što je najbolje za vas i za obitelj. To je ideal. Lijepo. To, je, to sam ja kod roditelja mojih, mama mi je rekla, nismo nikad tvrdoglavili. Tata da baš mora po njegovom biti. Ili ja da ona po moje. Ne. Uvijek smo tražili zajedno što je za nas najbolje, a i za nas petero djece to je bilo najbolje. Eto. Tako neka i bude. Evo, gospođa nam je dala lijepo svjedočanstvo. Kažem, iako je iznimka, jako lijepo svjedočanstvo. 50 godina je zaista velika, velika brojka i veliko vrijeme. Ali očito je tu i odgoj u obitelji bio nešto što je proisticalo i izlazilo na površinu. Da. Eto, pater, hvala vam što ste i ovoga utorka bili s nama. Puno ste nam toga razjasnili. I evo, do idućeg utorka. Bog s vama. Sretan Uskrs svima i pojedinima.
I vama hvala, dragi naši gledatelji, što ste proveli ovih sat vremena s nama. Želimo vam blagoslovljenu pripremu u ovom velikom tjednu i naravno do idućeg utorka. Sretan Uskrs. Živite do tada. Radost, ljubav i u braku.